U sklopu obilježavanja Dana općine u Brodskom Stupniku sinoć je održana i 28. po redu kulturna manifestacija naziva Stupnička berba grožđa. Obilježavanje Dana općine Brodski Stupnik započelo je u ranim poslijepodnevnim satima obilaskom vinograda, svetom misom te svečanom sjednicom općinskog vijeća. Općina ujedno ove godine slavi 20. godišnjicu rada i postojanja. Mislim da smo ispunili sve zakonom nam date obveze, a isto tako želim naglasiti da smo značajno digli standard razinu života na području naše općine kroz niz projekata koji su provedeni na području naše općine. Ja mogu svjedočiti od posljednjih 12 godina, dakle 3 mandata, i u tom periodu moram reći da smo imali izuzetno dobru suradnju općinskog vijeća i izvršne vlasti, tada poglavarstva, a sada načelnika, jer ni jedan jedini puta nam se nije desilo da nismo imali kvoruma. Potporu načelniku je ove godine došli su dati zamjenik župana Davor Vlaović, ali i stranačke kolege. Na ovaj način oni su pokazali da je ovo ustrojstvo općina opravdalo povjerenje i da bez ovakvih vodstava i ovakvih općina sigurno ne bi bilo ni komunalne infrastrukture, ni potpore obiteljskim gospodarstvima, poduzetništvu, i da na ovaj način ovaj kraj sigurno kvalitetnije živi, što je načelnik istakao u odnosu na prethodno razdoblje. Ja im na tome čestitam. Čestitam im i evo na 28 godina održavanja Stupničke berbe grožđa. 28. po redu Stupnička berba grožđa je ove godine privukla je pažnju brojnih posjetitelja i gostiju. Organizator kulturno-umjetničko društvo Zrinski zadovoljni su jer, kako kažu, unatoč teškim i kriznim vremenima uspjeli su sačuvati tradiciju i s potporu institucije i općine i ove godine organizirati manifestaciju. Pa evo, do sad smo već bili u hotelu, odnosno u vinogradima obitelji Zelarević. Posjetili smo njihove vinograde i evo mogu reći, ne znam da li je to slučajnost ili što je, ali prvi puta da se desila naša tradicionalna Stupnička berba grožđa sa prvim danom Stupničke berbe grožđa, one stvarne. Neću reći da je ova nestvarna, ali se danas baš lijepo pogodilo, evo, uz ovako lijep dan, mislim, stvarno smo zadovoljni, sve odlično. Tijekom Stupničke berbe grožđa prikazani su stari običaji koji su bili sastavni dio ovog vinogradarskog kraja i jesenskih berbi grožđa. Tijekom programa prikazan je i običaj kako se nekada cijedio mošt. To vam je prijelaz onog običaja sa gaženja grožđa cura, što su gazile na tješenje grožđa mehaničkim putem. Znači, u prijašnjem dobu, prošlom vremenu su stari ljudi na ovako mehanički način nakon izmuljivanja grožđa tještili, iskorištavali svaki djelić soka iz grožđa za vino. Zanimljiv je bio i prikaz gaženja grožđa, a posebni gost ovogodišnjeg programa bila je klapa koja je put Slavonije krenula iz istarskog Pazina. Otkud mi ovdje? Zato volimo vino. A čuli smo da je ovdje fešt od vina i zato smo došli. Ne, šalim se, naš inače voditelj je vaš sumještanin, ili kako bi to nazvali, on potiče odavde, inače u školi završio muzičku akademiju i on nas vodi u Pazinu. Znači, naš voditelj je Daniel Dražić, rođen tu u Brodskom Stupniku. Nezaobilazni dio programa bile su i Stupničke zlatovezilje, koje su prikazom ručnih radova upotpunile manifestacijski prostor. S tim što nam je od početka zapravo bio cilj očuvanje tradicije koja je, znači, ručnog rada, tehnika ručnog rada ove zlatovez ručni rad. Ta tehnika je već na jedan način bila i zaboravljena, i tako da smo naprosto krenuli sa tim ciljem, i to nam je zapravo moto kroz sve godine našeg rada, da očuvamo tu tradiciju zapravo i da što više, znači što više prenesemo na mlađe, pa i starije, naravno, koji to žele. Na ovogodišnjoj Stupničkoj berbi grožđa sudjelovalo je 6 kulturno-umjetničkih društava, a nakon službenog dijela posjetitelji su imali prigodu uživati u tamburaškoj i klapskoj pjesmi.